I danas smo okrugli stol posvetili temi pripremljenosti Sisačko-moslavačke županije za pristupanje Hrvatske Evropskoj uniji. Dakle, današnji stol će zapravo dati presjek svih aktivnosti koje su rađene upravo u smislu pripreme za ulazak, pa tako da će biti riječi i onome što smo radili u području poljoprivrede, ruralnom razvoju, razvoju konkurentnosti, dakle razvoju gospodarstva, a i evo same pripremljenosti projekata i iskustva korištenja fondova Evropske unije. Kako se nalazimo u Kutini, ovom današnjem okruglom stolu smo dodali zapravo i jedan primjer pripreme samih gospodarstvenika, tako da ćemo na početku čuti o tome kako se Petrokemija priprema za pristupanje Europskoj uniji, što je naravno izuzetno značajno ne samo za Kutinu, nego i za gospodarstvo cijele županije i Republike Hrvatske.